Novi budući ministar financija, kako ti čini? Mislim da je izvrstan teoretičar, vidjet ćemo kako će biti praktičar. Mislim da ima jedan veliki minus, a to je što nije došao iz realnog sektora i pitanje je kako će se snaći u ovoj situaciji, a doslovce ulazimo u recesiju, u doba velike financijske i energetske neizvjesnosti. No evo, svima nama je u interesu da se ipak snađe kako bi državne financije držao pod kontrolom.